Povijest 4/4. Razred gimnazije. Drugi svjetski rat. 4. Utjecaj totalnog rata na gospodarstvo. Fotografija prikazuje dvije žene koje su se upravo prijavile u Women Army Auxiliary Corps. Pomoćne postrojbe ženske vojske. U New Yorku 1942. godine. Objasni prisutnost fotografa na tome događaju. Gospodarstvo u ratu. Najteža posljedica Drugoga svjetskog rata jest strahovito velik broj žrtava, ali rat je ostavio i dugotrajne gospodarske posljedice. Prema nekim procjenama, ukupna cijena tog šestogodišnjeg sukoba bila je oko 4.000 milijardi američkih dolara. Jedna od posljedica tako visoke cijene rata bila je velika akumulacija državnoga duga u zaraćenim zemljama. Gospodarstva zaraćenih država nužno su se morala prilagoditi ratnomu stanju, a uspješnost te prilagodbe bila je različita. Već smo spominjali da katkad, koliko god se to na prvi pogled činilo paradoksalno, sudjelovanje u ratu može i poticajno djelovati na gospodarstvo neke države i rezultirati napretkom. To se dogodilo u SAD-u u Prvome svjetskom ratu, a slično se ponovilo i u Drugome svjetskom ratu. Odlazak velikog broja mladića u rat te potreba za znatnim povećavanjem industrijske proizvodnje. Oružje, ratna oprema, bitno su utjecali na smanjenje stope nezaposlenosti. Prisjeti se, taj se problem vukao od 1929. godine. Ona je s gotovo 15%. 1940. godine. Pala na samo 1,2%. 1944. godine. Najnižu stopu u povijesti SAD-a, i time se ta država približila idealnoj punoj zaposlenosti. Geografski položaj SAD-a davao mu je osjetnu prednost. U oba rata borbe se nisu vodile na njegovu teritoriju, uz iznimku napada na Pearl Harbor. Pa osim psihološkog pritiska nije bilo većeg vanjskog utjecaja na gospodarske aktivnosti i one su se mogle provoditi bez većih smetnji. Zato je između 1941. i 1943. prosječni gospodarski rast u SAD-u iznosio visokih 17%, a BDP se sa 73 milijarde dolara 1939. godine povećao na 214 milijardi u posljednjoj godini rata. Plaće su se tijekom rata povećale više od 60%, što je za mnoge Amerikance značilo zadržavanje istog ili čak poboljšanje životnog standarda u odnosu prema predratnom. 2 godine nakon završetka Drugoga svjetskog rata gotovo 60% svjetske proizvodnje nafte i čelika te 80% svjetske proizvodnje automobila otpadalo je na SAD. U većini ostalih zaraćenih država stanje je bilo bitno drukčije. Spomenuli smo da su se crte bojišta brzo mijenjale i da je zahvaljujući napretku ratne tehnike bilo moguće napadati ciljeve duboko iza njih, što je jako otežavalo gospodarske aktivnosti. Tvornice oružja, streljiva i ratne opreme bile su legitimni ratni ciljevi. Baš kao i prehrambena industrija, skladišta sa zalihama hrane AIT. Zatvorena zagrada, ali nisu bile pošteđene ni mnoge druge industrijske grane, kao ni elektrane, dalekovodi, prometnice. U zračnim su napadima stradavale i stambene četvrti jer zračni napadi nisu bili jako precizni, pogotovo oni koji su se izvodili s velike visine ili noću. Posljedice svega toga bile su teške. U većini zaraćenih država nakon završetka rata slijedila je mukotrpna, višegodišnja obnova. Napredak znanosti i tehnologije. U međuratnom razdoblju, kao i tijekom rata, vojna je industrija postigla silan napredak, a to ne bi uspjela bez napretka znanosti i tehnologije. Premda je većina oružja upotrijebljenog u Drugome svjetskom ratu postojala i u Prvome svjetskom ratu, ono se neprestano usavršavalo.
Primjerice, tenkovi su imali snažnije motore i čvršće oklope, zrakoplovi su bili brži, imali su veći doseg i mogli su nositi više tereta. Slično vrijedi i za brodove i podmornice. U međuratnom razdoblju razvijale su se i nove vrste oružja, primjerice nosači zrakoplova. Njihova će se važnost posebno istaknuti u ratu na Tihom oceanu. Pojavljuju se i mlazni motori te raketno oružje. Ratovanje se promijenilo i zahvaljujući usavršavanju nekih izuma koji nemaju isključivo vojnu namjenu, primjerice radara i radiokomunikacije. Za sve to trebalo je angažirati velik broj znanstvenika i stručnjaka s raznih područja te još veći broj radnika. Već smo spomenuli da su to često bile žene. U međuratnom razdoblju počinje razvoj informatike, a on je tijekom rata ubrzan. Matematičar Claude Lwood Shannon prvi je došao na ideju kako s pomoću električne energije pohraniti informaciju. Zapravo je osmislio ono što će poslije biti poznato kao digitalni strujni krug, osnovni dio računala. Prvo računalo djelo je američkih matematičara Johna Atanasofa i Clifforda Berrya iz 1937. godine. Prigodno je nazvano Atanasov-Berry. No, pravi razvoj računalne tehnologije počinje nekoliko godina poslije kad se za sve zainteresirala vojska. Konrad Zuse uspio je uvjeriti njemačku vojsku da financira njegova istraživanja, tako je nastalo računalo pod nazivom Z3. Otvorena zagrada. Naravno, prethodili su mu manje uspješni 21 i 22. Zatvorena zagrada. Dovršeno je 1941. godine i bilo je instalirano u Berlinu, gdje je i uništeno u savezničkom bombardiranju 2 godine poslije. Bilo je to elektromehaničko računalo, što znači da se za rad koristilo uz električne dijelove i pokretnim mehaničkim dijelovima. Britanska je pak vojska rabila računalo Kolos, ponajprije za dešifriranje tajnih poruka. Bilo je to prvo elektroničko računalo, a konstruirano je 1943. godine. Računske operacije obavljalo je 2000 elektronskih cijevi. Računalo se sastajalo od ulaza za podatke, odnosno 5 rola papira s rupicama na kojima je bila poruka koju je trebalo dešifrirati. Vrpce papira čitale su se optičkim čitačem i niz rupica pretvarao se u električne impulse. Oni su se zatim prenosili i nad njima su se obavljale različite operacije. Na kraju se dobila dešifrirana poruka. Elektronske cijevi koje su obavljale računske operacije mogle su prepoznati samo 2 stanja električnog impulsa. Kad on postoji i kad ga nema. Svi brojevi i svi postojeći znakovi pretvarali su se zato u ta 2 stanja. Dakle, iz dekadskog sustava s 10 znamenaka, koji se rabio u mehaničkim strojevima, prešlo se u binarni sustav sa samo 2 znamenke. 0 i 1. 0 označava nepostojanje signala, a 1 postojanje. Američka inačica ranog računala nastala je 1946. godine i zvala se ENIAC, Electronical Numerical Integrator and Computer. Sva su ta računala u usporedbi s današnjim osobnim računalom bila vrlo glomazna i spora u radu. Život u pozadini. Spomenuli smo da je dugogodišnje ratovanje promijenilo strukturu gospodarstva zaraćenih zemalja. Najvažnija je bila proizvodnja za potrebe vođenja rata, a u mnogim je zemljama ono trpjelo zbog sustavnih bombardiranja. Uz to, iz okupiranih su zemalja nacistički i fašistički osvajači crpili prirodna bogatstva, a poljoprivrednu i industrijsku proizvodnju podredili su svojim potrebama. Posljedice dugogodišnjeg ratovanja bile su dalekosežne. U mnogim su zaraćenim državama zavladale nestašice svih osnovnih prehrambenih proizvoda. Otvorena zagrada.
Razdoblja gladi bilo je i u inače bogatim dijelovima Europe, a u gospodarski slabije razvijenima stanje je bilo još teže. Još je nekoliko čimbenika utjecalo na pojavu i širenje gladi. U nekim su zemljama cijene poljoprivrednih proizvoda administrativno određene, pa nezadovoljni seljaci nisu ni nudili svoje proizvode na tržištu. Često je problem bila smanjena prometna povezanost pojedinih regija zbog okupacije ili ratnih djelovanja. 1. Pa su prehrambeni proizvodi teško stizali do potrošača. U mnogo je država zato uvedeno racioniranje hrane, ali i nekih drugih strateški važnih proizvoda, poput benzina. Crna je burza cvala, pa su se malobrojni beskrupulozni pojedinci uspjeli obogatiti i uživati u obilju, dok je većina gladovala. U najtežim vremenima mnogi su bili spremni za kilogram brašna ili 10 jaja dati vjenčani prsten ili neku drugu vrijednu obiteljsku uspomenu. Gladovanje je često vodilo u smrt. Točan broj umrlih od gladi nije utvrđen, ali riječ je o milijunima stradalnika. Prisjeti se primjera Lenjingrada. Primjerice, procjenjuje se da je u Grčkoj tijekom zime 1941. 1942. umrlo između 100.000 i 200.000 ljudi, a u Nizozemskoj tijekom zime 1944. 1945. oko 20.000 ljudi. Prosječan unos kalorija stanovnika Poljske 1941. bio je manji od 1000, a u Varšavskom getu manji od 200. Dugotrajno gladovanje slabilo je imunitet, a takvi izgladnjeli, iscrpljeni organizmi bili su znatno podložni i bolestima, pri čemu su najčešće stradali oni najosjetljiviji, djeca i starije osobe.